Pozdrav svima. Iako cijeli život živim u Hrvatskoj, ne mogu reći da sam odrastao na hrvatskoj književnosti ili da su moje stavove o životu formirali uz svo dužno poštovanje njihovom liku i djelu Marulić, Šenoa, Krleža ili Marinković. Puno više su to bili Meša Selimović, Ivo Andrić, Branko Ćopić i Derviš Sušić. Kako je vrijeme prolazilo, kako sam osim obavezne lektire sve više sam počeo birati što ću čitati, ali i ne manje bitno kako su se društvene i političke okolnosti dramatično oko mene počele mijenjati, moji književni ukusi i afiniteti ostali su isti. Bosna i Hercegovina svojom multikulturalnošću, nepretencioznošću, iskrenošću i tako složenom jednostavnošću ostala je ambijent koji me nastavljao učiti o čovjeku, njegovim vrlinama i manama. Inače ne koristim ovaj medij kako bi reklamirao ili preporučivao knjige, ali pomislio sam zašto ne. Tim više što je upravo književnost ta koja pokazuje koliko su međudržavne granice umjetne prepreke, a da standard života često ne utječe na bogatstvo duha, nego da je situacija vrlo često upravo suprotna. Previše je dobrih bosansko-hercegovačkih književnika koji zaslužuju da se o njima priča ili još važnije da se njihova djela čita. Bez ikakve želje za rangiranjem nečije kvalitete, ja sam za ovu priliku ipak odlučio spomenuti samo trojicu. Miljenka Jergovića, Darka Cvjetića i Namika Kabila. I ne, niti u jednom trenutku, niti u primisli mi nije bio neki nacionalni ključ kojim bi onako dejtonski izdvojio po jednog književnika iz redova svakog konstitutivnog bosansko-hercegovačkog naroda. Iako je Jergović od mene stariji tek nekoliko godina, za mene je s prvim čitanjem Sarajevskog Marlbora postao klasik. Tih 90-ih u crno-bijeli svijet naših i njihovih, dobra i zla, heroja i zločinaca, Jergović je unio one nužne nijanse. Osim toga, tom knjigom, ali i svim koje će kasnije napisati, posebno ovom posljednjom Trojica za kartal, Miljenko me učio i naučio da odlazak nije uvijek isto što i napuštanje, te da pripovijedanje o tragediji može biti napisano i tako da, osim suza, na licu imami i poneki osmijeh. Krhke građe, nizak rastom, skroman i samozatajan, Darko Cvjetić je jedan od najvećih ljudi koje sam u životu upoznao. Njegove knjige Schindlerov lift i Zašto na podu spavaš redovito studentima preporučujem kao obaveznu lektiru za razumijevanje rata kao univerzalne društvene apokalipse, ali i rata kao specifičnog osobnog iskustva. Pisati o ljubavi i miru u atmosferi mržnje i agresije, a oprostom i razumijevanjem odgovarati na bol i bezumlje, sigurno ima i učinak samoiscjeljenja, ali je bez svake sumnje i društveno koristan rad. Iako smo tokom rata proživjeli bitno različita iskustva, zbog vrijednosti za koje se bori i demona protiv kojih se bori, Darko me je svojim angažmanom učvrstio u uvjerenju da suborci nisu samo oni koji se u istim uniformama bore u ratu, već i oni koji se u različitim uniformama, a pogotovo bez njih, zajedno bore za mir. Za Namika Kabila prvi put sam čuo kao scenaristu filma kod Amidže Idriza. Odličnom primjeru kako se kroz priču o jednoj obitelji može ispričati priča o cijelom društvu, ali i odličnom dokazu one Tolstojeve da su sve sretne obitelji nalik jedna na drugu, ali da je svaka nesretna obitelj nesretna na svoj način. Onda sam se počeo upoznavati i s Namikom Kabilom kao odličnim književnikom. Nedavno mi je u ruke došla njegova posljednja knjiga Yesterday. Iako ju se opisuje kao priču o Sarajevu, onom nekad i ovom danas, to je u stvari univerzalna priča o prolaznosti, ali lišena uobičajene patetike i često iracionalne nostalgije. S obzirom da godinama ističem kako mi je nacionalni, a posebno državni identitet vjerojatno jedan od najmanje važnijih identiteta, bilo mi je neizmjerno drago saznati da upravo u Kabilu imam iskrenog istomišljenika.
Pišući o fanatičnom patriotizmu, a uzevši kao primjer fudbalsko navijanje, Namik Kabil tako piše. I onda kažu navijaj za svoje. Nisu to bolan moji. Kako god se ja intimno osjećao, ne mogu se s ljudima grliti i u kolo hvatati samo zato što imaju slična imena. Koji su nam zajednički interesi, dodirne tačke, osim onih koje rođenjem nisam birao? Jednom prilikom naišao sam na grafit koji kaže: fašizam se liječi čitanjem. Ja bi dodao i nacionalizam i brojne druge bolesti. Nema spora da liječnika poput Miljenka, Darka i Namika ima u svakom društvu. Ono po čemu se društva razlikuju upravo je to koliko čitaju savjete svojih liječnika.